si pogled na ovo što sam ti poslala. Trebalo bi već da odlučimo. Da. Pripreme za ljetovanje počinju puno ranije. Ćao, srce. Jesi li vidio smještaj? I traje. Hajde, rezerviši. Sve će se bukirati. I još traje. Možda još uvijek pravite planove za ljetovanje, ali za mrežu nema dileme. Ovog ljeta 500 GB na vodećoj Telekom 5G mreži. Birajte mobilni internet ili Turist Prepaid.